da je nema političke volje i dalje stojim iza toga i to sam rekao njima. Možete čak i smijati koliko god hoće, ali to je tako. Rekao sam, samo sam usporedio kako se svaki dan vrti na svim TV-ima, uperite ruke. Kamo sreće da se vrtilo tako u zadnjih 10 godina, dajemo 1 000 000 kuna za bilo kakvu informaciju. Ja vjerujem da bi rezultati bili puno bolji nego što su danas. Znači, uvijek je politička volja. Drugo što sam rekao, što mogu reći, a to sam javno govorio u Saboru, je tužba protiv Srbije. Znači, Srbiju možemo stisnuti jedino ako je natjeramo pred sudom, a imamo osnovu da je natjeramo po presudi srpskim obavještajcima Stanišiću i Sinatroviću, Hrvatska ima pravo na ratnu odštetu. Dajem sad visi drugostupansko rješenje gdje će morati platiti 1 000 000 eura, vjerujte mi da bi otvorili arhive i bar bi riješili ovo pitanje nestali. Znači, postoji politička volja da ih se natjera ako hoće, ako se oko toga politizira i to se gura stalno u kraj i govori se kad bude Srbija ulazila u Europsku uniju, poglavlje 23 neće se zatvoriti, od toga nema ništa. Napravit će se vjerojatno pritisak na Hrvatsku, se zatvori poglavlje i ostaće to neriješeno. Prema tome, politika treba raditi. Ja ovo što sam rekao, rekao sam njima na odboru, što sam znao, ja sam rekao, da ću jedno vrijeme da vidim hoće li se što raditi bolje, brže, ne bude li, ja ću za saborskom govornicom reći što sam njima rekao danas. Evo, hvala vam lijepo.